dobre i prijateljske primjedbe, ja mislim koje su još dodatno nas same motivirale za rad na ovoj izložbi. I ja i moji kolege, Trpimir Vedriš i Tomislav Galović, obojica izvanredni profesori na Osijeku za povijest, ja mislim da od početka smo često osjećali jednu veliku čast da nas je zapala jedna dužnost po prvi put, po uzoru na naše prethodnike iz 1925. Ali naši prethodnici su tada organizirali izložbu koja se ticala grada Zagreba, povijesti grada Zagreba i uloge grada Zagreba u povijesti Hrvatske. Mi smo otišli korak dalje, logično, prvi put u neovisnoj Hrvatskoj i onda smo napravili nešto što je imalo svoj začetak, moram reći ovdje, u razmišljanjima i prvim okupljanjima koja su slijedila nakon što je naš prijatelj i kolega Dinko Čutura bio rekao pa mi jednostavno moramo na tu jubilarnu godinu imati jedan događaj koji će ostati u sjećanju, koji će ostati zapisan. Srećom je to tako, srećom je zahvaljujući potpori Ministarstva kulture, ja bih rekao osobno to je točka na i. To je točka na i onoga dugoga puta koji počinje tamo negdje u 8. 9. stoljeću i onda se poput jedne ponornice zapravo javlja na površini, pa ponire, pa se opet javlja, mislim, kroz tih 11 stoljeća, sve do 1918. do jednog novoga početka, odnosno jedne nove faze te. Ali ono što smo mi imali, to smo tako shvatili, jedna ideja državotvornosti. I sjećam se jednog natpisa u posebno ovako zločesto intoniranom jednome natpisu, da lažemo odnosno da širimo laži o hrvatskoj državotvornosti. Tako je pisalo u naslovu koji je objavljen u Jutarnjem listu. A onda u jednim ipak od vodećih novina. Kao prvo, proglasili su nas lažljivcima, što je već samo po sebi ružno, a drugo, opet je neko posebno za time da širimo laži o hrvatskoj državotvornosti. Ono gore, to je lijepo jedan komentar koji sam dobio kroz SMS, lijepo je to ilustrirao jedan komentar. Kaže, ovdje nema suvišnih tumačenja na ovoj izložbi. Činjenice, činjenice, činjenice. I ono što smo mi ovdje predstavili kroz ove predmete koje smo odabrali jesu činjenice, činjenice, činjenice. Činjenica je isto tako da vi dvije činjenice možete povezati u jednu interpretaciju koja nije neminovno točna, ali ako imate dvije činjenice i ako ih interpretirate, to je vaš posao, to je vaš zadatak, to je vaša misija. Interpretirajući otprilike 400 činjenica, toliko artefakata imamo na ovoj izložbi, mi smo ih nastojali povezati u jednu cjelinu koja je ta ideja državotvornosti. I onda je taj ustav iz 1990. došao kao točka na i uostalom kao ispunjenje onoga što je Aristotel davno govorio, da je polis zajednica građana, polis odnosno država, zajednica građana koji se okupljaju s ciljem donošenja ustava. Vrlo jednostavna. Jedna antička maksima, Aristotelova maksima, Hrvatska je dobila svoj ustav na Božić 1990. godine i to je točka na i. I zato je to 20. stoljeće predstavljeno isključivo kroz ustav. Jer mi ipak živimo u republiku, ali u početku, ne nekoć, već u početku bijaše kraljevstva. Da.